Dobrodošli u Baslerov svijet sigurnosti. Današnja tema: prevencija požara u kući. Kada dani ponovno postanu kraći i hladni, zasigurno ćete se radovati ugodnoj večeri kod kuće. Pritom trebate poštovati nekoliko pravila. Iako je u kuhinji toplina vrlo korisna, može imati i razorne posljedice. Prilikom kuhanja upotrebljavajte stražnju ploču štednjaka i štednjak osigurajte zaštitnom rešetkom kako se djeca ne bi opekla. Telefonski poziv vas može u trenutku omesti. Ukoliko napuštate kuhinju, isključite ploču štednjaka. Vruće ulje ili mast vrlo lako su zapaljivi. Nikada ih ne gasite vodom. Goruća mast ili ulje dostižu temperaturu od više stotina celzijevih stupnjeva. Gašenje vodom uzrokuje eksplozivnu reakciju, stoga vatru gasite vatrogasnim prekrivačem. Romantični ugođaj u spavačoj sobi nije sasvim bezopasan. Čak i kada se strast rasplamsa, uvijek trebate misliti na svoju sigurnost. Električne uređaje koji stvaraju toplinu držite dalje od zapaljivih materijala. Lako zapaljive tekućine također čuvajte na sigurnoj udaljenosti od izvora topline. Spremajte ih i upotrebljavajte prema uputama za uporabu, te obratite pažnju na njihove simbole. Opasnost od požara se osobito povećava u vrijeme Božića. Svijeće, suhe borove grane i božićni ukrasi mogu biti lako zapaljivi. Održavajte svoje božićno drvce svježim koliko je to moguće. Redovito ga zalijevajte i do ukrošavanja ga čuvajte na hladnom mjestu. Kada dođe vrijeme, vaša obitelj bit će vam zahvalna ako božićno drvce pravilno osigurate. Svijeće ili božićne lampice stavite na čvrste grane i na udaljenosti od najmanje 20 cm do sljedeće grane ili ukrasa. Palite svijeće od ozgo prema dolje i uvijek pri ruci imajte kantu s vodom ili aparat za gašenje požara. Ako ste božićno vrijeme prošli sigurno, svejedno ostanite oprezni. Vaš novogodišnji vatromet puno će bolje doći do izražaja na otvorenom. Svakako vam preporučujemo postavljanje detektora dima, jer i mala nepažnja može dovesti do nezgode. Hvala vam na pozornosti. Ostale korisne savjete o sigurnosti potražite na našim internet stranicama.